Dobar dan. Pokušamo pojasniti što brže jedan projekt akvari osnovne škole Frdoči Rijeka, koji je nastao na satovima informatike, izbornog programa i redovnog. U tom programu su sudjelovali učenici 4., 5. i 8. razreda. Svi učenici su imali svoje zadaće. Učenici 4. i 5. razreda su radili na izradi crteža, najmanje dva crteža ili više, jednog bića koje se pojavljuje u završnom akvariju. Na koji način smo radili, svaki učenik je izradio svoj crtež, to jest dva ili više, i iz tih crteža su se stvorili pojedinačni videoklipovi. Ti videoklipovi su se u kolekciji predali jednom učeniku 8. razreda, koji je iz njih izradio zajednički klip. Vidimo ih ovdje. A taj zajednički klip je bio skup svih ovih klipova spojen u KDN Live video editoru. Kad su svi razredi izradili svoje crteže, pretvoreni su svi u kratke videoklipove. Svaki set videoklipova je prebačen jednom učeniku 8. razreda. Taj učenik ili učenica 8. razreda je izradio skupni videoklip koji je predstavljao jedan sloj i svi ti slojevi zajedno s pozadinama i svim ostalim elementima su pretvoreni u video. Dakle, vidimo kako se ribe kreću. U pozadini je iskorišten snimak akvarija nastao u Zoološkom vrtu Zagreb, dakle kao podloga kako bismo dobili žive ribe i iznad njih elemente koji su učenici sami radili. Ovdje se vidi samo jedan manji dio bića koji su nastali, jer je nemoguće puno klipova staviti u jedan akvarij, jer bi bila velika gužva. Naravno, koristili smo i snimak zvučne kulise koja je nastala na satu informatike. Snimili smo vodu koja teče u umivaoniku i imamo više inačica ovog akvarija što smo predvidjeli u gantogramu koji smo vodili kroz Excel. Znači, jedna projekt prva inačica A, druga inačica B, C, D i E. Ovo je E inačica, ali tek verzije 1 našega akvarija. Dakle, gantogram pokazuje kako ćemo raditi ili kako smo radili. Imali smo nekoliko faza rada, svako je dobio svoja zaduženja, a verziju 1 smo odradili u 3. tjednu, to je upravo ovaj tjedan. Sljedeći tjedan ide verzija 2 nakon analize verzije 1. Znači, verzija 1 je izrađena, to je ova tu, i nakon toga ćemo svi obaviti analizu, vidjeti gdje su greške, gdje su neki artefakti koji nisu trebali biti, kako je moguće popraviti, i vjerojatno ćemo ići drugu inačicu raditi sa ostatkom klipova koji nisu iskorišteni, tako da se iskoriste svi klipovi svih učenika, svih razreda 4. i 5. Dakle, crtanje okvira, tu je ova faza koja je bila u 1. tjednu, izbor pozadine, zoološki vrt je išao učitelj i onda se nastavilo dalje. Završna verzija 2 bi bila konačna verzija, to radimo u 4. tjednu
projekta. Projekt je vrlo složen, pogotovo zbog toga jer imamo otežavajuće okolnosti usred ovih mjera koje svi imamo, tako da nemamo niti puni blok sat učenika, osim peti razredi koji imaju normalnu nastavu blok sat. Evo, to je bilo ukratko pokušaj prezentacije ili prikazivanja jednog ovakvog projekta koji je izuzetan zato jer svi učenici rade na njemu i sudjeluju i osjećaju se korisni u izradi nečega što će predstavljati školu. Hvala na pažnji.